Dakle, u prošlom mjesecu saznali smo da već mjesecima u Osječkoj bolnici radi ginekolog koji je osuđen za silovanje pacijentice. Da radi na istom radnom mjestu na kojem se to dogodilo, a nakon toga smo saznali da postoje snažne indicije da je nastavio zlostavljati ženu. Bila je potreban pritisak udruge koja je radila više mjeseci, primarno mislim na udrugu Adela iz Osijeka, drugih civilnih udruga, medija, influencera i oporbenih političara i tisuća i tisuća, ja sam predsjednica Odbora za zdravstvo pa vam to mogu potvrditi, tisuća i tisuća građanki i građana koji su vršili pritisak na ministarstvo i druge institucije da se izjasne oko te situacije. Nakon takvog pritiska, institucija je napravila ono što je morala napraviti bez ikakvog pritiska, a to je da je udaljila navedenog ginekologa s njegovog radnog mjesta, prvo pospremivši ga na bolovanje, a tek onda nakon dodatnog pritiska i nakon što su se otkrile novi slučajevi zlostavljanja, zaista ga je maknula sa radnog mjesta. Ja vas podsjećam da mi trenutno u Vukovaru imamo sličnu situaciju, gdje radi liječnik koji je također osuđen za bludne radnje, kojeg su tužili njegovi studenti i on i dalje stoji na tom radnom mjestu. Ministar Beroš se nakon svih tih situacija zgrozio i rekao da je to neprihvatljivo i da su potrebne izmjene zakona kako bi zakonska regulativa bila nepropusna. Iako ja podsjećam i ova je bila više nego dovoljna da se ovo ne dogodi. Mi ulazimo u četvrti tjedan saborskog rada. Od ministra Beroša ni A ni B. Ja ga podsjećam, klub Možemo uložio je izmjene zakona o liječništvu i izmjene i dopune zakona o zdravstvenoj zaštiti. To su te izmjene i dopune koje on želi da situacija bude nepropusna za buduće situacije. I pozivam njega i pozivam predsjednika Sabora, Gordana Jandrokovića, da idući tjedan to stave na dnevni red Sabora. I da to naprosto izglasamo. Ako se svi slažemo da je neprihvatljivo da imamo takve propuste institucija, onda to možemo riješiti već idući tjedan. Dakle, to je jedna tema. Druga tema koju ovdje želim također naglasiti i isto govori o radu institucija je tema izmjena zakona o kockanju, koji se zove zakon o igrama na sreću, ali ja imam problem i sa tim nazivom već samim, jer se ne radi o igrama na sreću, nego se radi o ovisnosti o kockanju. Dakle, mi smo sada između dva čitanja i zato koristim tu priliku, jer je prva izmjena zakona koju se čeka desetljeće, koja je došla u Sabor, ne da je nedovoljna, nego neće nimalo riješiti ogroman javnozdravstveni problem kojeg mi trenutno u Hrvatskoj imamo, gdje je 250.000 ljudi u ovoj zemlji pogođeno kockanjem i gdje 12% srednjoškolaca, dakle primarno maloljetne populacije, ima simptome ovisnosti o kockanju, koja spada u jednu od najtežih ovisnosti, to govorim sad iz stručne perspektive. Dakle, ovaj trenutni prijedlog zakona ide i dalje misli na interese priređivača igara na sreću, a naše institucije trebale bi misliti isključivo na javni interes i na opće dobro. I pozivamo sad ovim putem građane da potpišu peticiju koju mogu naći na našim stranicama i na društvenim mrežama, da se zabrane kladomati u kafićima, da se odmaknu kladionice i kasina od škola i da se zabrani oglašavanje na društvenim mrežama od strane influencera i poznatih sportaša i osoba. Ja mislim da oko toga nemamo dileme, da imamo jasan društveni konsenzus da nije normalno da iza vrtića imamo kladionicu ili iza osnovne škole, niti da je normalno da imamo kladomat u prvom kafiću do škole, niti da je normalno da nas najpoznatiji nogometaši pozivaju sa svojih društvenih mreža da uplatimo listiće. I obzirom da mislim da imamo jasan društveni konsenzus, mislim da je važno da izvršimo pritisak na vladajuće da do drugog čitanja zanemare interese priređivača igara na sreću i počnu raditi svoj posao, a to je štititi javni interes. Evo, hvala vam puno.